Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, bili smo na obilježavanju nacionalnog dana multiple skleroze koji se održao u Zaboku. V Đurmacu pak smo posjetili udrugu osoba s intelektualnim teškoćama koji skupljaju peneze za kombije, kad bi se mogli ljepše družiti i kad bi mogli svaki dan delati. Pomorite im, budite s nami, vučite nas. Nacionalni je dan multiple skleroze. Krapinsko-zagorska županija se uključuje u obilježavanje tog dana. Naravno, Krapinsko-zagorska županija svake se godine uključuje u obilježavanje nacionalnog dana oboljelih od multiple skleroze. Zapravo, nastavimo se uključiti na sva događanja koje organizira ova udruga, a i sve druge udruge osoba s invaliditetom. Iznimno je važno ovaj današnji dan i poruka koju ćemo danas poslati, koliko je važno raditi na informiranosti, na educiranosti naših građana vezano uz ovu specifičnu bolest koja u ukupnoj populaciji ima sve više, a koja je bolest eto, 1000 lica i često nije pravovremeno prepoznate, odnosno teškoće s kojima se nose oboljeli od ove bolesti često nisu dovoljno prepoznate i za njih nema dovoljno razumijevanja u sredini u kojoj djeluju. Iznimno smo ponosni na društvo, na sve ono što čine. Iznimno smo ponosni na činjenicu što smo dugo godina u istinu razvili vrlo kvalitetnu, intenzivnu i dobru suradnju. Mi ne bi rekli da surađujemo, mi bi rekli da smo istinu pravi partneri sa ovom udrugom na brojnim projektima. Nastavimo financijski poduprijeti i mi udrugu koliko god možemo, ali ono što je najvažnije, udruga u istinu razvija vrlo kvalitetne programe, ne samo za svoje članove, za oboljele od multiple skleroze, nego razvija programe koji su usmjereni na širu populaciju i na stare i nemoćne i na druge potrebe osoba s invaliditetom. Evo, istinu nam je pravo zadovoljstvo surađivati i imati priliku zajedno provoditi programe s njima. Ja ću samo napomenuti još jednu činjenicu koja je interesantna. Ovo je udruga koja je u svom području najaktivnija, koja ima najveći broj programa u Republici Hrvatskoj. Uistinu nešto što treba istaknuti i čime se treba pohvaliti. Danas je dan u kojem se obilježava, možemo reći, borba protiv multiple skleroze. Na koji način zapravo se ona manifestira? Danas obilježavamo nacionalni dan multiple skleroze, inače je to 26.9. u nedjelju, no s obzirom na sve okolnosti mi ćemo to danas prikladno i na sve okolnosti epidemiološke obilježiti. Mi svi znamo da je multipla skleroza, evo pročelnica je sve rekla, bolest 1000 lica, da naši članovi se nailaze na sve i svašta. Važnost ovog obilježavanja nacionalnog dana multiple skleroze je na poticanje svijesti o ovoj bolesti kao globalnom problemu i podizanje svijesti i poticanje na promjene kako bi oboljeli od multiple skleroze imali što kvalitetniji život. A tu moramo naglasiti što kvalitetnije, brže i bolje liječenje. Zapravo, do pred nekoliko godina je bil veliki problem s tim liječenjem. Kak je danas? Moramo reći da pomaka ima, velikih napretka ima. Lijekova, takozvanih lijekova, moramo napomenuti da lijekova za izlječenje multiple nema samo za liječenje. Ima dovoljno u Republici Hrvatskoj, imamo prekrasne stručnjake u klinikama, a isto tako moram napomenuti našu opću bolnicu u Zaboku gdje svi oboljeli prvu liniju lijekova mogu dobiti. Te smjernice, mislim da se svi sjećamo da smo ih promijenili nakon 20 i nešto godina i da svi oboljeli po postavljenoj dijagnozi mogu dobiti lijekove odmah i sada, što je jako bitno. No, tu treba još puno raditi jer moramo znati kad mlada osoba dobi dijagnozu, nažalost, kad je postavljena dijagnoza, da tu nije dovoljan samo neurolog, da bi tu trebalo i psihologe uključiti i sve, evo, ali mi na tome radimo. Udruga ima psihologa zaposleno na puno radno vrijeme, na taj način pomažemo svim našim oboljelima, ali ne samo oboljelima, nego i članovima njihovim obiteljima, a u većini i veliki dio prijatelja koji podupiru te naše oboljele. Što se tiče samog razumijevanja društva, recimo čovjek oboli, mlad je, želi raditi, kakva je situacija s tvrtkama, s poslodavcima? Pa
Ja ne mogu reći da naši ljudi ne rade. Ljudi rade. Nailazili smo na neke prepreke gdje su mladi ljudi htjeli raditi, pa s obzirom na dijagnozu oni kao smatrali su ih da oni nisu sposobni. Međutim, mi smo urgirali i tu smo sve riješili u startu, jer ne znači imati multiplu sklerozu, biti oboljeli od multiplu skleroze, da ti ne možeš raditi. Naravno, sve u tim mogućnostima. Imamo puno mladih ljudi koji su u mirovinama, što nije dobro. Da li na njihov zahtjev, mislim, na temelju njihove dokumentacije, ali svi znamo da multipla skleroza je bolest 1000 lica, da je promjenjiva i da ona iz dana dan može varirati. Mi možemo danas hodati, govoriti, gledati svašta nešto, drugi dan izgubimo jednu od tih funkcija. Tako da mi na našem području nemamo nezaposlenih sa multiplom sklerozom, ili su u mirovini ili rade, i oni koji rade su zadovoljni svojim poslom i sa svojim poslodavcima. Što se tiče same obitelji, kakvi su tu problemi? Znamo da zapravo treba obitelj posebnu snagu. Ne treba snagu. Mi se znamo šaliti, treba konjska snaga za ovako nešto biti, jer ne ostrada samo oboljela od multiple osoba, oboljela od multiple skleroze, tu strada cijela obitelj. I tu je niz čimbenika gdje je nekada i psiholozi i svi stručnjaci jako teško rješavaju. No, ima pomaka. Moram reći da ima pomaka i da su obitelji, s obzirom da se već u multiple sklerozi puno više zna i preko udruga liječnici svi pozivaju i obitelji, što smo mi inzistirali da se obitelji pozovu na razgovor, da njih se objasni kakva je to bolest, ne znači nužno da osoba koja je postavljena dijagnoza da će sutra biti u kolicima bespomoćna, nepokretna. Ima i pomaka u svakom smislu. Udruga osoba s intelektualnim teškoćama Krapina, koja zapravo ima svoje sjedište u Đurmancu, je pokrenula jednu, pa možemo reći, sjajnu akciju. Pokrenuli smo akciju Kombijem do sreće svaki dan. Naime, imamo puno naših članova na području Krapinsko-zagorske županije iz ruralnih područja, nepristupačno, puno roditelja nema ni vozačke dozvole, ni automobila, i njima je jako teško dolaziti u udrugu na druženja. Kao što vidite u pozadini, oni se druže prekrasno, imaju razne radionice, tako da smo primorani na neki način, na ovaj način skupiti novce za kombi kako bi svakodnevno mogli skupljati naše članove na radionice i odvoziti ih ponovno kućama. Što se tiče same nabavke tog kombija, vjerujem da imate podršku i jedinice lokalne samouprave. Kao prvo, zahvalila bi se puno našoj Krapinsko-zagorskoj županiji koja nam je već uplatila 50.000 kuna. Čekamo još odaziv ostalih lokalnih jedinica, gradova i općina. Naime, zamolbe smo im poslali, nadamo se odazivu firmi. Zahvalila bi Krakomu Krapina koji nam je isto uplatio donaciju. Ne bi voljela sad imenovati, baš jer zaboravit ću, ali veliko hvala svim dobrim ljudima, svim dragim prijateljima koji su do sad uplatili. Naime, od početka naše akcije do današnjeg dana skupilo se 70.000 kuna. Treba nam još, molimo vas, pomozite nam da imamo kombi do sreće svaki dan. Koliko inače bi trebalo sakupiti novaca? Ovisi o tome koliko ćemo skupiti, takav kombi ćemo kupiti. Ako uspijemo skupiti za novi, kupit ćemo novi, ali s obzirom kako se sad to sve skupa pokreće, mislim da će to biti neki malo rabljeni, znači do nekih 50.000 km po nekoj povoljnijoj cijeni. U biti vama ne treba kombi koji bi bio nešto specijalno opremljen. U stvari treba. Nama treba, znači, kombi koji ima rampu, gdje mogu naši članovi koji su u invalidskim kolicima, znači treba nam posebno opremljen kombi. On je poprilično skup, bez obzira novi ili rabljen, tako da trebamo skupiti još novaca. Dokad planirate sakupljati sredstva? Pa skupljat ćemo dok ne skupimo, ali iskreno se nadamo da ćemo uspjeti do kraja ovog mjeseca. Nadamo se, evo, punog srca.
sama udruga bavi se s nizom aktivnosti, što pružate vašim korisnicama? Inače, udruga djeluje preko programa poludnevnog boravka. To imamo za 10 naših članova, s time da smo poslali zahtjev koji je na razmatranju za još 10 u popodnevnoj smjeni. Za to bi imali mogućnost, kad imamo kombi, onda nije problem. Dalje, preko programa županije grada Krapine, općine Đurmanec i Radoboj, djelujemo i kroz klubove Katarinčica i Radobojsko srce, tako da okupljanja su maksimalno koliko nas se može skupiti. Pokušavamo djelovati na volontere, imamo jako dobru suradnju sa osnovnim školama, sa srednjom školom, radionice sa njima i djecu već od malena učimo na različitosti, na toleranciju, i danas sutra će to biti naši građani koji će već onda imati osjećaj za osobe s invaliditetom. S kakvim zapravo se teškoćama susreću vaši korisnici? Koje su to bolesti, koje su to teškoće? Pa u stvari najviše intelektualne teškoće, znači mentalne, tjelesna invalidnost, različiti spektar intelektualnih i mentalnih bolesti. Znači od autizma, down i tako dalje, da sad ne nabrajam, ali imamo veliki spektar. Imamo 92 člana, tako da ima posla. Zašto vam treba kombi? Kombi nam treba da nam se družimo i da se veselimo i da bi imali veseli udrugu. Čemu zapravo, zašto treba kombi u udruzi? Da bi se mogli svi svaki dan družiti, nalaziti u udrugi. Svi živimo iz različitih mjesta, živimo po Zagorju i da bi se svaki dan mogli pristupiti aktivnostima koje udruga nudi i da bi se mogli družiti. Zašto kombi? Zato da nas vozi i da se družimo tu. Koliko bi zapravo bi značio ovaj kombi? Pa treba nam da bi smo se mogli družiti svakoga dana. Koliko se inače družite kad nema kombija? Ne znam, otprilike tjedan dana. Koliko bi vama značio kombi da se nabavi? Da kad se bi došli u klubu, da družimo i se. I to bi značio puno. Otkud inače vi putujete? Ja putujem s Pega iz Kostera. Koliko vama znači nabavka ovog kombija? Puno. Odlično. S obzirom da vi dolazite iz Petrovskog, pretpostavljam da kombi bi vama puno značio. Značio bi puno za život našeg djeteta, jer to bi bila radost i veselje da bi mogao svaki dan, jer smo ne možemo ga baš svaki dan voziti, a on inače ima želju i svaki dan bi prisustvoval i nama bi puno olakšao. I sretniji bi bil, zadovoljniji, kao i sva ova naša djeca dolaziju i trudimo se roditelji koliko god možemo da im omogućimo da dolazimo, ali kombi bi nam život značio za njih. Evo, i za nas, i za roditelje olakšice, a djecu da to im je radost i život svakodnevni. Kombijem do sreće svaki dan! Zutra ujutro bude temperatura oko 11 stupnjeva Celzijusa, po danu bude došla do 18. Dan bi mogao biti oblačni, tu i tam bi mogli koji dježak opasti. Puhal bude sjeverni vjetar. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedate ili bište li da neke dojdem snimiti, lijepo bi prosil kaj bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tak, morate znati da ak neke organizirate, a poziv ne pošljete, ne budete me vidjeli. A če poziv dobimo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u 3:48 i lučite nas. U očima